ne vjerujem, ali moram ga koristiti, pa se jednostavno moram suočiti s tim. Zna sve lokacije gdje se krećemo, odnosno može nas profilirati do te razine da zna više stvari o nama nego što znamo mi sami. Koristiti lozinke koje su nam dostupne na mobitelu, fingerprint ili nešto treće, paziti kada se spajamo s mobitelom na neke nesigurne mreže, zaključati sve podatke ako nam mobitel omogućuje da se zaključaju ti podaci, kada šaljemo mailove, paziti što nam se, odnosno kad primamo mailove, paziti što nam dolazi u tim mailovima i kada koristimo financije, odnosno financijske aplikacije, paziti da koristimo samo one originalne od proizvođača.